Drine na zapad, nije bilo veće i bolje operacije od Oluje. Tako i pobjednici mogu učiti. Evo vidimo sastave zemalja partnera, Albanija, Estonija, Poljska. To je zastava. Estonija je također svoju zastavu dala. Tako. Treba spomenuti da je ovdje 40-ak izaslanstava vojnih atašea koji su također na svečanoj pozornici preko veleposlanika, preko dva američka generala, preko vojnih atašea. Tako da su svi došli ovdje na onaj ili onaj način. Bilo je puno kontroverzija, ali vidite zastavu Velike Britanije također ovdje da oda počast 20. obljetnici Oluje.